Najavljen dolazak velikog češkog ulagača u gospodarsku zonu Bistra. Radovi na projektu aglomeracije u Mariji Gorici. Najavljena proslava rokova u općini Luka. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Održana je još jedna sjednica općinskog vijeća u općini Bistra. Iako je sadržavala tek nekoliko točaka, na njoj je potvrđeno da veliki češki ulagač kreće u izgradnju komunalne i druge infrastrukture u gospodarskoj zoni Bistra, u koju planiraju dovući brojne poznate tvrtke. Vijećnici općinskog vijeća u Bistri jednoglasno su izglasali prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na zaključivanje ugovora o izgradnji komunalne i druge infrastrukture u gospodarskoj zoni Bistra s društvom Acolate 3. Radi se o češkoj tvrtci koja će krenuti u izgradnju više velikih hala koje će kasnije dati u najam drugim poslovnim subjektima. Prijedlog ugovora je bio na stolu svim vijećnicima, velim to je 12. verzija. Aha. Angažirali smo odvjetnički ured koji je pregledao, znači bil je prisutan svih 11, odnosno 12 verzija i ovo je sad konačna verzija s kojom smo se svi složili i evo danas su vijećnici dali suglasnost da mogu potpisati ja kao načelnik općine ugovor o izgradnji komunalne infrastrukture u gospodarskoj zoni Bistra sa firmom Acolate 3. Inače, Češki investicijski fond. A hale će raditi oni sami, oni su investitori, ne znam sad ko će im to konkretno raditi, koja građevinska firma, koliko ja znam, bit će Hrvatska, neće biti Češka. Ali, kaj isto treba znači napomenuti, oni ne grade hale dok nemaju zainteresiranog zakupca. To se radi o dugoročnom najmu. I spomenuli su da čak postoji i mogućnost prvo otkupa nakon određenog broja godina. S češkom tvrtkom dugo se pregovaralo, a kako će sami izgraditi kompletnu komunalnu i drugu infrastrukturu, općinsko vijeće složilo se da im se značajno umanji komunalni doprinos. Pregovara se već sigurno 3-4 godine, a evo intenzivno smo radili evo zadnjih mjesec i pol dana. Ova zadnja verzija ugovora koja je sad na stolu bila i kojega su evo prihvatili i naši vijećnici, to je 12. verzija. Znači, 11 puta smo mijenjali i sve to nekakav kompromis. Uglavnom, benefit je taj, znači, ko izgradi komunalnu infrastrukturu koja uključuje i vodovod, i plin, i struju, i kanalizaciju, i oborinsku odvodnju, i rasvjetu, i DTK instalaciju, rotore, nogostupe i asfaltira u vrijednosti preko 46 miliona kuna, znači prema sadašnjim troškovnicima koji su nam bili na stolu, ostvarit će umanjenje na komunalnom doprinosu od 75%. Izvođač radova na projektu aglomeracije vratio se s kolektivnog godišnjeg, tako da se nastavljaju radovi na izgradnji kanalizacije i popratnih asfaltiranja. Evo počinju radovi, počeli su sad ponovo na Sljemenskoj ulici rad na kanalizaciji. Asfaltiranje, to je vjerojatno bitno za sve Bistrane, počinje 29. ponedjeljak. I evo onda koliko imamo obećanje od BK montaže neće stati osim radi vremenskih uvjeta, znači dok se sve ne završi. Svih ulica u Bistri gdje su izvedeni znači kanali i priključci. Znači gdje nisu priključci izvedeni, kućni priključci, tu još nema asfaltiranja, treba još pričekati. Radi se i na obnovi i revitalizaciji zgrade stare škole, to jest budućeg ekomuzeja Bistra, gdje su se pojavili neki nepredviđeni troškovi. Evo kažu se nekakvi van troškovnički radovi, znači na ekomuzeju su napravljeni oni grubi građevinski radovi, otučena je sva žbuka iznutra, skinute su međuskatne konstrukcije, odnosno konstrukcija ostala, skinute su obloge, znači plafoni i podovi. I sad se pokazalo da budući da je to stara zgrada, da su konstrukcija je drvena, da ima nekih greda koje nisu bile predviđene projektom za mijenjanje, da će se morati mijenjati i evo upravo sad se sastaju inženjeri i nadzor ovih dana pa da zaključe koje sve grede treba mijenjati. Za kraj još jednom istaknimo da će ovako veliko ulaganje u gospodarsku zonu biti na korist svim Bistranima jer će između ostalog donijeti nova radna mjesta te uvelike povećati općinski proračun. Ali opet da ga potaknemo da nam izgradi tu komunalnu. Na području općine Marija Gorica i dalje traju radovi na projektu aglomeracije. Iako su građani na nekim područjima nezadovoljni dinamikom sanacije cesta ili samim radovima, usprkos svih problema s kojima se suočava građevinski sektor, načelnica je generalno zadovoljna provođenjem projekta. I Marija Gorica obuhvaćena je radovima u sklopu projekta aglomeracije, kojima će se osigurati i proširiti vodovodna i kanalizacijska mreža na području općine. Iako su na nekim dijelovima radovi završili, same prometnice još uvijek nisu sanirane, što stanovnike čini nezadovoljnima.
Aglomeracija ide svojim tijekom, jedino ovoga malo nam dosta kasni što se tiče popravka cesta na našem području, ali evo ja vjerujem sad nakon godišnjeg odmora da će se to sanirati, popraviti. Malo su nam ljudi doista moraju biti nezadovoljni jer su očekivali da će se to prekopi riješiti bržijim načinom, ali evo nije, pa moramo biti još strpljivi i ja vjerujem da bude to ubrzo sanirano. Usprkos prometnicama koje očekuju sanaciju nakon radova, načelnica nije potpuno zadovoljna i dinamikom radova na području kraja Gornjeg. Pa evo, to je ova ulica koja spaja Mariju Goricu prema Celinama, tu baš u samom centru Marije Gorice, ulica Maršala Tita, i ova Gorička ulica prema kraju Donjem. I kraj Gornje nam malo šepa, tam smo doista nezadovoljni jer tam već dosta dugo traje aglomeracija. Slali smo nekoliko dopisa i u komunalnoj, iako mi nismo direktno zaduženi za to, ali evo ga, ljudi se nama vrše pritužbe pa mi moramo proslijediti mailove dalje. Tako načelnica poziva na strpljenje, jer se provedbom projekta do kraja osigurava nemjerljiva korist za sve stanovnike. Pa da, nemjerljiva je korist i mislim to je standardno povećava i tekoliko, a kaj najbitnije, znate sami što znači imati kanalizaciju. Mi svi kuburimo s time, imamo sabirne jame, pa nepropusne, pa propusne, pa jedni drugi tu žakadu na našem području, a zapravo svi smo u istom košu. I ja mislim da ovo je itekak velika prednost za ovo područje i zapravo i standardno koliko je to ipak veći standard kad imaš odvodnju na našem području. Cjelokupni projekt aglomeracije prema planu trebao bi biti dovršen do 31.12.2023. godine. Nadolazeći vikend u općini Luka proteći će u proslavi rokova. Pored tradicionalnog posvetila bit će tu i sportskih aktivnosti te popularnih glazbenih imena. Proslava rokova u općini Luka započet će u petak u 17 sati kad iz središta mjesta kod velikog šatora starta već tradicionalna rokovska biciklijada. Pozivamo ovim putem mještanke i mještane općine i susjednih da nam se pridruže, a ruta je dugačka cirka 30 km, startamo tu ispred šatora, vozimo se prema Radakovu i tamo imamo prvu okretnu stanicu, znači na igralištu kod područne škole Radakovo. Tu će biti lagana okrepa, ta nas bude dočekala načelnica općine sa biciklinom, nadam se, pa će nam se pridružiti našoj biciklijadi. Onda vozimo kroz Lučelnicu prema Tuhirskim Toplicama do Dubrovčana. Tam ćemo imati drugu okrepnu stanicu i tam nas dočekuje DVD Dubrovčan, isto sa okrepom. I stajemo jedno 15-20 minuta da se ljudi malo odmore. I završna opet ruta je prema općini Luka, znači nađemo se u šatoru svi skupa. Normalno da će biti to popraćeno sa pratnjom policije i sa pratnjom kombija ako neko mogu izdržati ili se dogovori kakav kvar, imat ćemo organiziranu pomoć. Organizaciju biciklijade ove godine preuzeo biciklistički klub Storm, na čijim stranicama se svi zainteresirani mogu prijaviti za sudjelovanje. Da, evo ga, osnovan je prije godinu dana biciklistički klub i vrlo su aktivni i drago mi je, inače smo to mi općine organizirali te biciklijade do sad sami, ali evo ga, sad imamo pomoć i vrlo su aktivni i drago mi je da su se osnovali taj klub i pozivam djecu i odrasle da se učlane u BK Storm Luka. Subota je rezervirana za koncert Nede Ukraden, koji nije u općinskoj organizaciji, tako da će se naplaćivati karte koje se mogu nabaviti i u predprodaji. Isto pozivam mještane Luke i okolice da dođu pozdraviti i malo se zabaviti uz, nadam se, dobru glazbu koja nam puno godina producira Neda Ukraden. U nedjelju je tradicionalno rokovsko posvetilo te sveta misa u crkvi Svetog Roka. Imamo proštenje, sveta misa bude u 11 sati, a nakon svete mise bude isto muzika u šatoru. U podnevne satima se očekuje gost iznenađenja, ali nije to baš iznenađenje, već se zna da bude Rajko Suhodolčan.
E pa opet pozivao ljude da se pridruže slavlju i da se zabave u našoj općini. Za vrijeme trajanja trodnevne rokovske proslave, u velikom šatoru koji se nalazi u centru mjesta, sigurno neće nedostajati dobrog jela, pića, muzike, te nada sve dobre zabave. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje nestabilno vrijeme. Prevladavat će oblačno vrijeme uz povremene padaline, a mogući su i mjestimični pljuskovi s grmljavinom uz umjeren vjetar. Jutarnje temperature kretat će se oko 20 stupnjeva Celzijusa, a najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba dosezat će 29, Zaprešić će Velika Gorica 27, te Krapine 26 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 20 sati u Zapadnom dnevniku, a do tada ugodan dan i doviđenja.